Na ovoj tiskovnoj konferenciji zapravo osvrnuo bi se na temu transparentnosti upravljanja u gradu Zagrebu. Evo, prošlo je pola godine od smijenjene nove gradske vlasti. Kao što znate, na inicijativu HSLS-a Vlada Republike Hrvatske je u Saboru uputila zakon o proračunu koji je izglasan prije dva tjedna i više neće sada biti tu mogućnosti da lokalni župani, gradonačelnici i načelnici zaobilaze transparentno prikazivanje svojih proračuna, to znači imena, prezimena, OIB-a, svih onih elemenata iz kojih građani vide na šta se troši njihov novac. Konkretno, ono zbog čega smo mi ovu sazvali tiskovnu konferenciju je pitanje transparentnosti u gradu Zagrebu. Kao što znate, Tomislav Tovašević i stranka Možemo u svojim predizbornim zapravo programima obećavali su građanima grada Zagreba da će upravljanje gradom Zagrebom biti transparentno, da će biti javno i da će biti dostupno svim građanima. Nažalost, evo moramo konstatirati, nakon 6 mjeseci od toga se nije desilo ništa, osim praznih obećanja. Ovdje nije trebalo nikakve reforme, niti značajnih financijskih sredstava, trebala je samo zapravo dobra politička volja da se proračun pokaže na 4. razini, ono što smo cijeli niz godina mi tražili od gradonačelnika Milana Bandića. Evo ga, nova gradska vlast pokleknula je na prvoj stepenici, gdje se odluke o gradskim pitanja donosi uska skupina ljudi ili jedan član, nego da u ovom razdoblju i ovoj programskoj godini ono minimalno što treba napraviti je da proračun grada Zagreba sad mora zakonski biti transparentan, ali da postane transparentan i proračun Zagrebačkog holdinga, trgovačkih društava i svih ustanova s kojima upravlja grad Zagreb. Jer to je minimalno ono što od njih očekujemo, jer smo očekivali nakon vladavine Milana Bandića da će ovaj grad krenuti u dobrom smjeru. Mislim da građani grada Zagreba nemaju vremena za političke eksperimente, a pogotovo na vraćanje nekakvih starih sistema i načina odlučivanja. Sa ove, rekao bi, nažalost, otužne lokacije Zagrebačkog adventa, nekad je ovdje prštilo veseljem i mirisima kuhanog vina, ali što je tu je. Kolega je već dosta rekao što se tiče gradske situacije. Ja bih se osvrnuo na još neke aktualne stvari u gradu Zagrebu. Kao prvo, evo, svi smo svjedoci, u zadnje vrijeme u našem gradu Zagrebu pucaju vodovodne cijevi kao kokice. U zadnjih mjesec dana, nažalost, evo, ovo je sad neki dan, 5. slučaj pucanja vodovodnih cijevi. Što je opet, sa druge strane, naravno, to je posljedica dugogodišnjeg zanemarivanja i neulaganja u infrastrukturu vodovodne mreže. I s druge strane, drago nam je da smo vidjeli da je, doduše, trenutno samo deklarativno, gradonačelnik izrekao da mu je doista u fokusu velike investicije i modernizacija vodoopskrbne mreže u gradu Zagrebu. Evo, ja ću kao gradski zastupnik pomno pratiti skupštini realizaciju tih programa i podsjećat ću ga na njegovo obećanje dano našim sugrađanima.